Dobar dan, evo nastavljamo u predbožičnom raspoloženju raditi na našem zadatku programiranja u programskom jeziku Logo. Ovaj zadatak ćemo pojasniti na FMS Logo inačici. Međutim, svi vi koji nemate FMS Logo inačicu možete ipak pokušati to isto učiniti u online logu s kojim smo radili. Dakle, najprije ćemo pogledati što sve imamo ovdje danas za zadatak obaviti. Kao što vidite, imamo prvi korak, prvu stvar koju moramo periodički raditi, to je provjeravanje programskog koda. Dakle, konstantno, kontinuirano moramo provjeravati programski kod. Je li to baš ono što smo mi zamislili? O tome smo već pričali. Kad netko programira, onda najprije zamisli, pa onda pokušava riješiti dio po dio. Znači, nitko ne može programirati programski kod ako se radi o nešto složenijem, bez da je i jednom proba, znači do kraja isprogramirati, pa ga probat na kraju programiranja i postići 100%-ni uspjeh. Uvijek je to pokušaj, greška, ispravak, pokušaj, greška, ispravak. Mi smo imali onaj osnovni kod koji smo programirali EPK Rijeku 2020, s time da smo uveli globalnu varijablu V, kao što vidite, i imali smo nju definiranu u super proceduri naziva EPK. Znači, to je super procedura koja poziva sve ostale procedure ili sljedeću proceduru koju je pozvala, recimo ovdje neboderi, pa onda neboderi mogu i sami pozvati neku svoju proceduru. Kran je nova procedura koju smo dodali. Evo, kao što vidimo, tu je taj naš kran. To je nova procedura koju smo isprogramirali i radi se o crtanju one naše dizalice u Riječkoj luci. Naravno, vrlo, vrlo pojednostavljene verzije. Dakle, ako jedna procedura zove u pomoć neku još svoju podproceduru, to je sve legalno, ništa to nije zabranjeno, sve se to može raditi. Recimo, naši neboderi, ako pogledamo malo niže, su nešto malo izmijenjeni u ovom kodu, u ovom dijelu, gdje, kao što vidimo, odjedanput se pojavljuje i još nekakav pomak. Znači, ovdje se radi o pomaku. Ovaj linija koda nam je repeat 2, to nam je sve jasno, to je onaj stari kod. Međutim, ovdje smo dodali još jedan dio, još jednu liniju koja praktički pomiče kornjaču nakon crtanja prvog nebodera, pomiče kornjaču nešto malo više iznad tog nebodera i onda poziva pod proceduru sunce. A sunce se nalazi ovdje. Dakle, i nastavlja naravno dalje obavljati sve ono što smo već pojasnili i tu se nije ništa promijenilo. Ne zaboravimo da uvijek kod svakog FDA moramo dodati i vrijednost globalne, trenutnu vrijednost globalne varijable koju množimo sa onim brojem koji smo zamislili da bude visina ili širina ili bilo koji drugi pomak unutar našeg, idemo reći, crteža ili skice. Dakle, to je jako važno, ne zaboraviti množiti sa dvotočka V puta taj broj. Dakle, FD bi radio i bez ovoga, ali onda ne bi bilo sve kako smo zamislili. Znači, povećanje tog našeg grada ne bi bilo dobro, ne bi bilo sve onako kako bi trebalo proporcionalno biti. Vratimo se natrag u našu pozivnu super proceduru koja je ovdje, znači dodali smo proceduru neboderi i dodali smo proceduru kran. Taj kran, vidjet ćemo kako izgleda, on sam za sebe radi svoj posao, a neboderi
pozivaju i proceduru Sunce negdje u svom kodu. Dakle, tu neboderi, to jest neboderi, od tu do end, i tu je poziv na proceduru Sunce. Procedura Sunce je zanimljiva, jer tu se zapravo radi o skici Sunca, koja bi trebala što više ličiti na ovo što znamo u Rijeka 2020, znači to je naše Sunce. Međutim, sam ovaj logo EPK Rijeke je poprilično složen, ima 24 krakova i neće nam baš biti lako za sada to odraditi u logu, pa sam se malo dosjetio jednoj jednostavnijoj inačici toga ili rješenju, da kad se crta jedan krak, onda počinje sa debljim perom ili debljinom olovke, pa malo tanjim, pa još tanjim, tako da ćemo dobiti donekle izgled ovog našeg logoa EPK Rijeka 2020. Međutim, evo, tu je bilo dosta priče, idemo sada najprije pokrenuti na izvođenje ovu našu super proceduru koju ćemo upisati, kad je pozovemo, upisat ćemo joj jedan broj. Ja ću za početak upisati broj ili ulazni podatak 1, da vidimo kako je to ili kako izgleda sve to onako kako bi bilo bez dvotočka V, bez globalne varijable. Znači, ako upišemo 1 za kod poziva, onda će to biti FD 1 puta 100. I svaki drugi FD će biti takav. Dobro? Idemo krenuti. Dakle, zatvaramo ili ne zatvaramo, nije bitno, ja sam je već jednom pokrenuo. Znači, moramo pokrenuti našu proceduru EPK i rekao sam da ćemo staviti brojku 1, stisnemo Enter i dobit ćemo ono što smo zamislili. EPK 1 je, znači ulazni podatak je 1 i sve je nacrtano onako kako smo planirali i bez dvotočka V ili bez globalne varijable. I sjetite se, onda smo rekli dobro, to je crtež kakav je, međutim ja želim imati mogućnost zoomiranja ili povećavanja, u biti to nije zoomiranje, nego je to povećanje crteža, pa ćemo probati sa 1,5 da vidimo kako to izgleda. Kao što vidimo, dobili smo veći crtež sa kranom, dodatkom, i ovdje vidimo Sunce koje sam dodao, poprilično lijepo je skica slična onom našem logu. Naravno, ovdje radimo bez boja, a vi možete se potruditi i promijeniti boje. Recimo, jedan neboder da bude u jednoj boji, drugi u drugoj, kran neka bude u nekoj svojoj boji i ovo Sunce može biti u svojoj boji. Kao što znate, setpen color je komanda kojom mijenjamo boju. Međutim, ima još jedan trik, iako to nije programiranje. Dakle, idemo sada još samo probati sa EPK 2, da vidimo kako to izgleda. Evo ga, EPK 2. Ovaj trik koji sam spomenuo može biti, idemo reći, pokušaj da vidimo kako bi izgledale boje. Znači, ovdje se ne radi o programiranju, ovdje se radi o forsiranom namještanju određenih drugih parametara, recimo boja pera. Pa ako stavimo da je boja pera crvena, onda naravno bi trebalo EPK 2 biti u crvenoj boji, ili ako namještamo čak i neke druge parametre kao što je debljina pera, znači forsirat ću nešto deblje pero do onog dijela kada se recimo u kranu u samom kodu namješta određena debljina. Znači, ovaj parametar je globalni i on djeluje na sve osim na ovog. Idemo to isprobat, idemo opet na EPK 2. Vidite, znači ovdje se dogodilo jedno nešto zanimljivo. Za prvi neboder, kao što vidite,
u neboderima, znači neboder je ovaj prvi neboder, repeat 2FD, znači ovog kojeg sada obilježavam, on se iscrtao na način kojim smo odredili u namjesti, znači u globalnom namještenju debljine pera ili olovke. Međutim, zašto se sad ovaj sljedeći nacrtao opet u debljini olovke ili pera 1? Zato jer je sunce koje je nakon crtanja nebodera, sunce je bilo pozvano, a sunce samo u sebi ima, znači, programski riješeno da se, vidite ovo tu, da se vrati natrag nakon crtanja sunca, konjača se vraća natrag i ide crtanje sljedećeg nebodera. Međutim, sunce je obavilo, nacrtalo se u ovom dijelu, to je sve repeat koji radi sunce. Nakon izvođenja sunca imamo set pen size 1 i to je ono što je programerski riješeno, znači program je namjestio debljinu olovke na 1 i ostatak se programa nastavlja dalje dok ne dođe do krana koji ponovo namješta, znači kran ponovo namješta na kraju, znači najprije set pen size 4 zbog crtanja samog krana. Evo ga, sam kran se nacrta u ovoj debljini. Nakon crtanja, kran procedura ili podprocedura je opet namjestila set pen size 1, tako da je i ovaj neboder nacrtan u toj veličini. Ono što vi možete raditi, možete, dakle, u svakom, kad crtate neboder, za svaki ovaj neboder, ovaj tu, jel, bilo koji neboder, znači ovaj tu, znamo da crtamo neboder, je sa repeat 2, možete promijeniti boju. I na taj način ćete dobiti različite boje. Evo, dosta složen zadatak, nije jednostavan. On sam po sebi programerski nije kompliciran, ali moramo paziti što radimo. Znači sve ove komande koje smo sada vidjeli, već smo upoznati s njima, a bitno je, ponavljam još jednom, da ova super procedura sada, jer smo planirali dodatak novih procedura, ova super procedura poziva sve svoje podprocedure na način kako sam opisao na samom početku. Nakon ovoga ćemo uzeti naš crtež koji smo dobili ovim programiranjem, uzet ćemo ga, ali ćemo namjestiti naravno debljinu pera na normalno stanje, namjestit ćemo i za start, jel, boju pera na crno i onda ćemo ponovo pozvati EPK recimo 2 da bismo dobili sve crno. Ovaj crtež ćemo iskoristiti za kao predložak ili podlogu za nastavak rada u programu za crtanje i to će biti online program za crtanje koga svi možete pokrenuti na svojim računalima. Dakle, ovo smo napravili tehnički, idemo tako reći, skica je tehnički napravljena ili programiranjem, a nakon toga ćemo tu tehničku tvorevinu ili skicu koju smo dobili programiranjem u programskom jeziku logo iskoristiti kao podlogu za naše daljnje umjetničke kreacije i to ćete raditi u online programu za slikanje ili za obradu fotografija ili crtanje. I konačno ćemo sve to skupa pretvoriti u jedan lijepu PowerPoint prezentaciju koju ćemo izvesti u obliku videa. Evo ga, to je to za ovo božićno raspoloženje i što reći nego ho ho ho.